Plaćam te. Uprkos bolesti, Umu Ahmed sa svojom djecom radi u polju 10 sati dnevno. Siromaštvo, nezaposlenost i eksploatacija radnika prisutni su svuda. Kao hraniteljka sedmero djece zarađuje manje od 2 dolara dnevno. Napuštanjem posla djecu bi osudila na gladovanje. Sa mnom radi dvoje male djece kako bismo imali za hljeb i povrće. Dvije su mi kćerke bolesne. Vodim ih na posao kako bismo ostvarili prava na lijekove. Zbog teškog cjelodnevnog rada, Umu Ahmed je narušeno zdravlje. Trebala je otići ljekaru, ali zbog manjka sredstava nije mogla. Kada je prije nekoliko mjeseci smanjena pomoć UN-a, povećali su se patnje Umu Ahmed i hiljada drugih raseljenih porodica. Prema svjetskom programu za hranu, zbog prekida dopremanja humanitarne pomoći preko prijelaza Babul Heva, pogoršano je njihovo stanje i otežan život miliona ljudi. Od 10. jula prošle godine onemogućen je ulazak pomoći UN-a u regiju Idlib. Zabrani je prethodilo smanjenje pomoći za 50%. Partnerske organizacije svjetskog programa za hranu trenutno se oslanjaju na strateške rezerve koje će zbog velikih potreba ubrzo nestati. Aktivisti kažu da deficit pogađa sve sektore humanitarnog rada. Obustava prekogranične pomoći ne utječe samo na sektor sigurnosti hrane, već su u velikoj mjeri pogođeni i obrazovanje te zdravstvo, koji su od razornog potresa u teškoj situaciji. Umu Ahmed vraća se svojoj djeci s nešto malo povrća vrijednosti njene plaće. Pokušavaju živjeti prema svojim mogućnostima i onome što im je preostalo od humanitarne pomoći. Ova žena sanja o dugo očekivanom povratku kući, trajnom rješenju i pristojnom životu.